I dok su mnogi nezadovoljni životom u Hrvatskoj sreću potražili u inozemstvu, vladi su skovali plan kako ih vratiti u domovinu. Tako je, pokreću projekt Biraj Hrvatsku i iseljenike mame s 200.000 kuna za povratak i otvaranje biznisa. Nešto manje novca nude građanima koji bi se preselili u danas iseljeni dio Hrvatske, no nisu naišli na oduševljenje. Goran Latković. Država dijeli novce ako želite čuvati ovce. Biram Hrvatsku, nova je demografska mjera kojom vlada želi vratiti dio iseljenika u domovinu, ali i potaknuti nekoga da iz urbane sredine preseli na selo. Od početka iduće godine produžit će se mjera za samozapošljavanje, pa primjerice netko tko odluči pokrenuti posao u Korenici umjesto u Zagrebu, može dobiti i do 175.000 kuna. Neko ko hoće ići na područje od Dalmatinske zagore, Like, Gorskog kotara, Banovine, Slavonije, dobit će i mjeru od 150.000 kuna i za razliku od ove koji dolaze iz inozemstva gdje je 50, ovdje dodatni incentiv poticaj 25. Mladima je to primamljiva ponuda, ali neki se pitaju što nakon toga. Mislim, u tim sredinama ljudi su zato i otišli, nema infrastrukture, nema posla. A sad, novac će se potrošiti, šta onda? Opet neko treba čuvati djecu, nema vrtića, nema škole. Nije dovoljen taj prvi poticaj. To treba i dalje brinuti o mladima. Povratnike iz Irske, Njemačke i drugih europskih zemalja vlada planira privući izdašnijom ponudom. Neko ko recimo danas u Njemačkoj radi kao vodoinstalater i tamo je stekao neko iskustvo, neko znanje, razumije kako funkcioniraju procesi, a možda računa ipak imam vezu sa domovinom. Ako taj njegov zahtjev i poslovni plan bude odobren, on može maksimalno dobiti do 200.000 kuna. Pitali smo zato Hrvate u dijaspori spremaju li se na povratak. Kažu, nije novac jedini uvjet. Trenutno ne. Iz razloga zato što smatram da je situacija u Hrvatskoj puno gora nego recimo u Britaniji u kojoj živim. I samim time mislim da dugoročno mi ne bi to bilo isplativo. Kad se poprave neke stvari u Hrvatskoj, onda da. Svi oni u stvari žele da se u Hrvatskoj riješe one osnovne stvari, tekovine jednog normalnog socijalnog društva gdje su stvari posložene od banaka, od svih mogućih institucija, načina pribavljanja papira, svega. Kritični i u udruzi Glas poduzetnika. Pa smeta nas to što je ta mjera izuzetno diskriminatorna i nepravedna prema svima nama koji ovdje živimo i koji ovdje radimo i koji plaćamo poreze i doprinose u proračun Republike Hrvatske, a ti novci se troše na birokraciju i uhljebe. Za predsjednika su to tek blagdanske već viđene mjere. Ne mogu biti protiv toga, ali to je nedomišljeno. U vladi vjeruju da bi oko 4.500 ljudi moglo koristiti ovu mjeru i tako birati Hrvatsku.